Sljedeći organ koji je ranjen zove se dostojanstvo. Dostojanstvo čitave osobe. Mi smo obrađivali dostojanstvo osobe. Sa dostojanstvo i tijela i duše i svega. Budući da je tvoje tijelo hram Duha Svetoga, zbog toga svaki grijeh protiv tijela, svako žderanje umjesto da jedeš, svako lokanje umjesto da piješ, svako dakle vrijeđanje tvoga tijela, svaki, ne znam, seks umjesto spolnosti, svaka nevjernost, traženje užitka umjesto smisla svoga života i tijela, duboko vrijeđa tvoje tijelo. Jer Duh Sveti je napravio sebi tamo hram. Tvoje tijelo je povezano sa tvojom duhovnom dušom koja je od Boga darovana. Tvoja duhovna duša koju Bog udahnuo oživljava tvoje tijelo. Jednako tako tvoju psihu oživljava tvoja duhovna duša. Stoga psiha ima svoje vrhunsko dostojanstvo. Priče primaš kroz tijelo, ali ostaš kako i psiha sudjeluje u tome. Sve emocije, sve moguće psihičke sposobnosti. Ali osobito duhovna duša. Ona je vrhunsko dostojanstvo. I nema težeg zla i grijeha nego da ubiješ čovjeka. Jer je Bog stvorio čovjeku tijelo. Jer je Bog stvorio i udahnuo iz sebe besmrtnu dušu. Najveće zločin je činiti protiv čovjeka. Kao što je čovjek sretan kada te Isus uzme fino u naručaj, ti umreš i odeš u kraljevstvo njegovo i budeš tamo šef, gospodar velikih imanja. Jer kad bi smrt bila nekom veliko zlo, onda bi Bog bio zločinac. Što dopušta smrt i što kroz smrt ulazimo u život. Dakle, dostojanstvo našeg tijela je već veličanstveno, naše psihe, ali duhovne duše najviše. Tu si ti dijete Božje, po krštenju. Tu si ti Bogu, na Božju sliku stvoren i načinjen. Tu ti misliš, stvaraš, ljubiš. Tu si odgovoran. Moraš biti moralan, čestit, s Bogom povezan. Sve to vrhunsko dostojanstvo. Onda osobito teološka razina tvoja, u tvojoj duhovnoj duši, da ti možeš komunicirati sa Bogom, čovječe Boži. Tebe je Bog prijatelj. Tebe je Bog susjed. Ma kakvi, Bog je u tebi i ti u njemu, strašno. Kad dodirneš čovjeka, dodirnuo si Boga. Kad ubijaš čovjeka, ubijaš Boga. Kad ogovaraš čovjeka, ogovaraš Boga samoga. Nikad ne smijete protiv čovjeka nešto učiniti. Protiv čovjeka nikada. Isus iz Nazareta, Bog i čovjek, je umro za čovjeka, prolio svoju krv za svakog čovjeka. I kad ti vrijeđaš, ti duboko vrijeđaš njegovu krv i njegovu smrt. Njemu je svaki čovjek dragocjen, za svakoga je umro. I zato kad ti ljubiš drugog čovjeka, kad napraviš bilo koje dobro djelo, kad imaš sućuti, kako te Bog voli. Nema te molitve koja je bila tako dragocjena i uspješna kao ljubav prema čovjeku. U Starom Zavjetu su imali bezbroj zapovjedi, a u Novom Zavjetu imaš samo jednu, ljubite jedan drugog, kao što sam ja ljubio vas. Kao što sam ja vas otkupljivao, kao što ja vama praštao, kao što sam ja vas doveo u nebo, kao što sam vam dao život svoj zemlje, tako vi jedan za drugoga dajte, da svako od vas dođe u nebo. Ljubite čovjeka. Ljubite osobito one koji su protiv vas, koji vam dosađuju, koji vam su teški, koje se optužuju, obespravljuju. Kako je to dobro. Muž te pije, ma kućaš ljepšeg muža ima čovječ. Zaslužiš 100 nebesa. Psuje, ma neka ti ga blagoslivljaj. Susjed je ukrao među tamo negdje
u Slavoniji, u nekoj njivi. Ništa, blagoslovi ga. Shvatite, dostojanstvo čovjeka je strašna stvar. Otkad je Bog postao čovjekom, od tada čovjeka ne smiješ vrijeđati nikada. I od tada samo što god čovjeku napraviš dobra, ti si svet, ti si velik. Kad napraviš neko dobro njegovom tijelu, njegovoj duši ili njegovu duhu, ti si velik. Kad ga dovedeš do Boga stvoritelja da on spozna što je, kad mu pomogneš da on ozdravi, da bude normalan, joj kako je on sretan, a Bog sretan, a ti velik. Tragedija čovjeka kad negativno gleda druge ljude, kad ih optužuje, kad stalno nešto protiv njih ima. Tad si đavolski suradnik. Kakav si čovjek, vidi se prema tome, kakav si prema ljudima. Ne kakav si prema Bogu. Nema Boga. Bog je postao čovjekom. U svakom je čovjeku. To je strašna činjenica da je Bog išao postati čovjek. Šteta što ne znamo se klanjati Bogu u čovjeku. Otvaramo tabernakule i tako dalje, pa izlažemo presveto, od taj sob se klanjamo hostiji. E, moj brata, a živom Kristu, u živom čovjeku, ništa. Znate koliko Isusa Krista ima u ovoj dvorani, Bože moj, svakome od vas. I nije Isus Krist ovom vama kad se pričestite. Ne, i kad se ne pričestite. U zločincu, u Lepoglavi, u zločincu, ne znam gdje. U svakome je. On je umro za svakog čovjeka. On je sebi pridružio svakog čovjeka. I ne možeš vrijeđati čovjeka da nisi povrijedio Boga. I to se nemojte igrati, prijatelji dragi. Nemojte se igrati. Nemojte se umišljati da vi možete ići u crkvu i moliti se Bogu, a mrzi čovjeka. Ili da ti je važnije, ne znam ja, ostaviti muža i djecu da budu gladni i žedni doma, jer ti moraš na misu. To nije misa. Sveti Vinko Paulske kaže, ako ideš na pričest i taman čekaš da primiš pričest, a čuješ da neki bolesnik te čeka, kaže, i da hitom mu trebaš doći. Ustani, idi kaže tom bolesniku i pomozi. Isus je tada u tebi. Taj bolesnik je tvoja pričest. Važno je da pođeš tom bolesniku nego da se pričestiš. Svaćate da je svaki čovjek hostija, posvećena hostija. Krvlju Božjom posvećena. Hostija u tabernaklu nije nikakvom Kristovom krvlju posvećena. Ali čovjek je svaki. I Krist ne da čovjeka. Ljubomoran je na čovjeka. Ljubite neprijatelje svoje. Činite dobro onima koji vas progone. Molite za one koji vam čine zlo. Ljubite jedan drugoga. Novu vam zapovjed dajem. Znači, novi savez, nova zapovjed. Ljubite jedan drugog kao što sam ja ljubio vas. Vrhunska hagioterapija je u tom dostojanstvu čovjeka. Dok to ne razumiješ, nećeš uspjeti liječiti duhovnu dušu čovjeka. To je strašna činjenica. Isus se poistovjetio sa svakim čovjekom. I on pati u zločincu, pati u hendikepiranom, dječaku, curici. On pati u čovjeku koji je bolestan teško. Pati u čovjeku koji ne zna, ne može biti ni vjernik, ni kršćanin, nikakav. Pati u onome koji je pijanica, pati onom koji psuje, pati onome koji je jadan, psihički bolestan, pati, on pati u svakom čovjeku. I on tebe moli, daj pomozi on čovjeku, da ja njemu onda mogu pomoći. Daj mu pomozi, neko otvori vrata mene da ga izliječim. Kako Isus vapi tebi. Odgovarat ćeš čovječe za bezbrojne stvari što nisi Isusu pomogao u toj hostiji koja se zove čovjek, da on može činiti dobro. Hostija je samo znak. Onaj vanjski znak da je ono Isusovo tijelo. Ali ti jesi čitav, ti nisi samo znak, ti jesi Isusovo tijelo.
On je sebi uzeo tvoje tijelo i pazi, čuvaj to tijelo. Kaže sveti Pavao, ne možeš kao bludnica uzeti svoje tijelo i griješiti sa nekim čovjekom seksualno bilo kako. To je Kristovo tijelo. Ne smiješ prljati njegovo tijelo. On ti je dao to tijelo i ti ga moraš čuvati, odgovaraš za njega. To je njegovo tijelo za koje on umro, poginuo, prolio krv. To dostojanstvo čovjeka je užasno ranjeno. Mi svi, najviše kršćani, ne znamo uopće volje čovjeka. Mi volimo svetu misu, mi volimo, ne znam ja, pričas, mi volimo molitvu, mi volimo krunicu, mi volimo otići u hodočaša, velika mjesta, gospina, tako dalje. Ali čovjeka, mani ga. Kako možeš ići gospi, a mrziš njezinog sina, čovjeka? Kako možeš ići na pričas da primiš Isusovo tijelo, a mrziš njegovo tijelo živo u čovjeku? Čovječe, koliko se pričešćuješ i kakav si? Nikakav. Probaj samo malo činiti dobro ljudima oko sebe, praštati, razumijati, vidjet ćeš kako ćeš se mijenjati. Na čovjeku se duša liječi. Na čovjeku se duša liječi. Prava pričest je upravo čovjek. Tu je Isus prisutan. Zato razumijete da svi samostani u katoličkoj crkvi su upravo usmjereni da za nekoga rade. Za hendikepirane, napuštene djevojke, za siromahe, za bolesne, za ove i za one. Svi. Jer to je najdragocjeniji posao. Najdragocjenije je živjeti za ljude, a ne sjesti u ured, pušiti i rješavati spise, potpisivati i gnjaviti ih. To nije posao, to nije život. Ali čovjeka vidjeti, čovjeku reći toplu riječ, čovjeka ljubiti, za čovjeka živjeti, za čovjeka umirati. A za čovjeka uvijek umireš onda kad ti je najteže, a ti ga znači toga primaš. Kad on tebe odbija, a ti ga unatoč toga ljubiš, tada umireš sebi i živiš za njega. Kad je žena užasno teška i najradije bi se rastavio, a ti unatoč što kažeš, ne, pa što hoću. I rekneš joj dobru riječ. Kupiš joj nešto, pa makar jednu ružu. Pa ako se ne nasmija, to na sutra dvije ruže. Kako je slatko volje čovjeka. Kako je slatko umrijeti za čovjeka. A umrijeti za čovjeka, prijatelji, ne znači ideš u smrt fizičku. Ne, to je glupost. Umriti za čovjeka znači umriti svojim osjećajima i svoje baš ću te ljubiti, makar si mi težak. Vidiš ga, pijanac je. Vidiš da ti laže da treba novaca, ovo ono. Da si romak, to Bože. Vidiš sve. Kažeš, evo ti. Što je to slatko? Imaš zadnji dio čokolade, tamo si grickao. I sad te ovaj moli nešto. Evo ti. Ušto je to dobro. Podijeli kruh svoj s gladnima. Podari haljinu svoju. Podijeli svoje haljine onima koji nemaju šta, koji su goli. Podijeli svoj stan i svoju sobu sa beskućnicima. Ta će poput svjetla granut tvoj život. Kako je s kršćanima u tom pogledu teško. Oni uvijek imaju ispriku. Ja idem u crkvu. Zato šta mi briga, oni lopovi tamo neka trpe. Ja idem Isusu u tabernakulu i zato mrzim Isusa tamo čovjeku. Kako možeš mrziti Isusa ići da pričaš? Nećeš biti hagioterapeuta ako ne spoznaš tu činjenicu dostojanstva čovjeka i tu strašnu, strašnu izranjenost tog jadnog dostojanstva. I to u tebi, ne u drugima, prijatelju, u tebi. Jer takvi teško ranjeni upravo u dostojanstvu doći će tebi i moliti te da mu pomogneš. A ti ja nisi nikad naučio ljubiti takve, nećeš znati kako da mu pomogneš.